ko zna kako, ona je došla do broja telefona direktora aerodroma. Nije ona znala ni koga je dobila. Već je on znao ko je ta žena. On je njoj rekao otprilike, jeste gospođo, ne brinite se ništa, vaše dijete je otišlo, ništa, nemate razloga da se brinete. I predsjednik Izetbegović se u tom trenutku digao, prišao direktor je rekao, izvinjam se, hoćete mi dati slušalicu? Izetbegović je uzeo telefon i rekao, najdoslovnije, dobro večer, gospođo. Alija Izetbegović, predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, pored telefona. Bila je jedna mala stanka, vjerojatno ona rekla, molim, šta, ko? On je na to rekao, da, da, gospođo, jeste, u pravu ste, da, Alija Izetbegović, predsjednik predsjedništva Bosne i Hercegovine, na telefon. Vidite, hoćete biti tako dobri, molim vas. Ja sam, znate, ovdje na aerodromu, pa bi vas ja zamolio da zovnete predsjedništvo, da kažete u predsjedništvu da sam s vama razgovarao, da se nalazim ovdje. A ako ne možete da dobijete predsjedništvo, molim vas, zovnite radio televiziju, pa vijeste radio televiziju da se nalazim ovdje i da me armija ne dozvoljava da dođem u grad i da traži da idem da vidim generala Kukanjca. Da, gospođo, da, generala Kukanjca. Vjerovatno je žena sve to slušala i nije mogla da vjeruje. Ona je mahinalno ponavljala to što je o njoj govorio. Rekao je on, da, puno vam hvala. Da, jeste, eto, upravo tako. Hvala lijepo, doviđenja, gospođo. I... Dok je ona nazivala sarajevsku televiziju, armija je odvodila predsjednika u vojarnicu na području pod srpskim nadzorom. Novinari dnevnika okretali su telefon da bi ga našli. I onda moj telohranitelj je ušao i kaže, znate, nešto se događa sa predsjednikom, traži vas televizije. Traži mi javljaju da imamo na telefonskoj liniji predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, Aliju Izetbegovića. I kakav je vaš položaj u Lukavici? Ja sam ovdje praktički zarobljenik. Ne, evo, general Đurđevac kaže da to nije tako. Zašto ti ne dođeš u predsjedništvo? Zašto što mi ne daju da dođem? O čemu se pa radi? Ne može alo. To tako, samo trenutak. Alo, to je istina. Na kom telefonu se ti nalaziš? Nama su pokidali linije, razumiješ? Kako ste ovi sad uspjeli dobiti? Pa evo televizije. Preko televizije, gospodine predsjedniče. Radio uspostavio ove linije, ovo je preko radija. Da. Idemo uživo preko televizije. Sarajevo je gledalo u čudu. Saslušajno, Stefan Knivić govori. Izetbegović je preko televizije imenovao odanog zamjenika Ejupa Ganića kao svog nasljednika, bude li ubijen. Naravno, to je jedno bilo veliko breme tereta u tom trenutku. Alija, samo trenutak, molim vas. Naravno, javnost prati da je predsjednik predsjedništva jedne suverene i nezavisne države uhapšen od armije koja nema legitimitet na ovoj državi. Beograd zna šta je uradio. Molim vas predsjednika, dozvolite predsjedniku da dođe na svoje radno mjesto, pustite ga iz zatvoreništva. Gospodine generale, nešto moramo da učinimo. Dajte, moram, molim vas. Moramo učiniti, evo, gospodin Izetbegović je ovdje. Ali ja molim da nam se malo vjeruje. Mi tražimo da se nama omogući da se izvučemo iz grada Sarajeva. Imate garanciju predsjedništva Bosne i Hercegovine da će put koji vi odaberete biti... Niko nema autoriteta da obuzda ove ljude koji... Imamo mi... Ma ima autoriteta, kako nema? I preduvjet je da se... Budite sigurni da teritorna odbrana sluša predsjedništvo. Dobro, to čuješ. Dadnite tako upustvo TO-u. Da ćemo tako upustvo TO, međutim, ja imam dovoljno jake nerve. Mada je on hrabar čovjek, međutim, poseban problem je predstavljala činjenica da je njegova kćerka sa njim. Mislim da je to bila jedina noć kada nisam uopće spavao. Na drugom kraju kancelarije je bio veliki neki sat vojnički. Ja se sjećam, ja sam stajao, ležao prema tom satu. Ja sam vidio kako izbija 12 sati, pola, 1, 2, 3, 4 ujutro, 5 ujutro, ja nisam spavao. Razlog je jer su mi kćerku bili odveli. Ja sam od te kćerke ostao u strašnoj brizi. Novi vršitelj dužnosti predsjednika telefonirao je zapovjedniku Savezne vojske i upozorio ga da ne naudi Izetbegoviću. Ja mu kažem, Milutine, sve je zatvorno oko tebe. Ptica ne može izaći, ispod tebe je prokopan tunel, nemoj se igrati sa glavom. Naredite prekid vatre ili će, bojim se, svašta biti. Vodi računa, da se predsjedniku ništa ne dogodi, ti ćeš fino da izađeš, dogovorit ćemo se za tvoje vojnike, ti znaš da smo sarađivali,
Smiri se, Milutine. Jedna mala greška, ideš u zrak do Trbevića. Ugovorili su sastanak bosanske vlade i jugoslavenske armije u stožeru UN-a sutradan u zoru. Pa rekao mi Ranić doslovce. Gospodine generale, nemate zemlje u svetu gde je predsjednik zemlje, zvanično izabrane zemlje, uhapšen od vojske. Kakva je to armija koja predsjednika jedne države kidnapuje? Ali nema ni zemlje u svijetu gdje je komandant armije i komanda armije napadnuta od tog istih snaga, tog predsjednika. Prema tome, ako ćemo razgovarati, možemo o jednovremenom puštanju i komandant armije i komanda armije iziđe iz Sarajeva, rođu u Lukavicu i gospodina Izetbegovića. Ganić ono skoče, ne, predsjednik je predsjednika, ovo ćemo raditi, ne. I was lobbying that we do an exchange of the two individuals and that was deemed to be a good way to start. I dogovoreno da sa Kukancem može poći, mogu poći njegovi telohranitelji, dva ili tri saradnika. To je McKenzie ga podržao i ja sam to shvatio kao normalno. I onak je bio dogovor. Da je nekog drugog udara. Znači nikad šta? General McKenzie snimio je pregovarače dok su telefonski izvijestili vojarnicu o dogovoru. Ovako, ovdje na dogovoru pred Evropu i sve, dogovorili smo se. General McKenzie pohitao u vojarnicu po Izetbegovića. Predsjednikov zamjenik vratio se u bosanski stožer ne znajući može li ispuniti svoje obveze iz ugovora. Ganiće ti très inquiet. Il m'a dit je suis pas sûr, j'ai peur, il y a des éléments incontrôlés, je suis très inquiet. General McKenzie se pojavio u tih sati gore u posredovanju da se ja oslobodim. Ali prije nego što je general McKenzie napustio vojarnicu, armija je postavila nove uvjete. Sada su zahtijevali evakuaciju cjelokupnog stožernog osoblja iz gradskog središta. At that stage I said, hold it. There's no way I can look after a convoy. I can only look after individuals. And the president said, not to worry. I will guarantee the security of the convoy. Međutim, dok je sjedio u okopnom vozilu UN-a, predsjednik nije im mogao jamčiti ništa. Zapovjedi je izdavao njegov zamjenik. General McKenzie nije obavijestio šta se događa, došlo je do neke vrste haosa. McKenzie je planirao odvesti Izetbegovića kroz područja pod srpskim nadzorom, a zatim kroz područje pod vladinim nadzorom do armijskog stožera, gdje će pokupiti generala Kukanjca i njegove ljude. Predsjednik i general predvodit će armijski konvoj do bojišnice blizu zgrade bosanskog predsjedništva. Predsjednik je ponovno bio sa svojom kćeri. Prolazili su ulicama na kojima su se još jučer vodile žestoke borbe. Vidio sam uništene tenkove sa strane koje stoje, jer sam gledao kroz male prozore na ovom transporteru. There were tanks burning, there were engines blown out of vehicles sitting in the middle of the road. There were bodies, many of them in fact looked like they were sunning themselves. It was a very, very nasty, nasty scene. Predsjednik je stigao do stožera gdje ga je dočekao general sa svojim ljudima. Vojnici su grozničavo ukrcavali stvari na kamione, misleći da im je odobren siguran prolaz.